Dubrovačka biskupija bogatija za tri nova svećenika. Na svečanom pontifikalnom slavlju u katedrali Gospe Velike zaredio ih je dubrovački biskup Monsignor Roko Glasnović. Sveti Srđu i Bahu, problemi s parkirališnim mjestima, goruća tema u Dubrovniku. Iz udruge Sigurnost u prometu Ilinu Glavicu nazvali kvartom stupića. Za izvaditi dokumente ljudi moraju parkirati vozilo u privatnu garažu i skupo platiti. Gradski vijećnik Maro Kristić kritizirao aktualnu vlast zbog naplaćivanja kazni za nepropisno parkiranje u Zagrebačkoj ulici. Sljedeći tjedan počinju radovi na privremenom pješačkom prijelazu na Nuncijati. Informaciju su potvrdili iz Hrvatskih cesta. Načelnik općine Konavle Božo Lasić potvrdio nam je kako je u Zagrebu održan sastanak s predstavnicima Hrvatskih voda za projekt komasacije Konavoskog polja. Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji, pratite Dnevnik. Dubrovačka biskupija danas je bogatija za čak tri nova svećenika. Njih je na svečanom pontifikalnom slavlju katedrali Gospe Velike u Dubrovniku zaredio dubrovački biskup Monsignor Roko Glasnović, kojemu je ovo prvi put da kao biskup dijeli sakrament Svetog reda. Prvi put kao biskup, Monsignor Roko Glasnović zaredio je tri svećenika. Dubrovačkoj crkvi pridružili su se don Ivo Markić, don Jure Paponja i don Mišo Pecotić. Svečanost ređenja pratile su njihove obitelji, prijatelji i mnogi građani. Bilo je radosno, bogato, lijepo, veliki dan za našu dubrovačku biskupiju. Dobili smo trojicu novih prezbitera, trojicu svećenika don Ivu, don Juru i don Mišu. I zajedno s obiteljima naša biskupija je obogatija za tri člana, naš dubrovački prezbiteri. Svećeništvo je odgovor na Božji poziv, a svećenik čovjek Božji. Oni su tu da nam pomognu prebroditi teške trenutke, vrate vjeru i snagu. U jednom trenutku morali smo se sadržavati da ne zaplaćemo, ne znam, to je ono sad, iako je mi da muškarci ne plaću, ali plaću pogotovo u ovakvim situacijama. Baš se gutalo knedle i vidio sam i na Mišu i na Juri, ali baš mi je ono ostalo u srcu da ćemo nas trojica zajedno ići ovim putem jer smo ostali jako i dobri povezani i zajedno smo toga dosta prošli. Osjećaji koji su se javili tijekom obreda, ističe zaređeni svećenik Paponja, su iskrenost i zahvalnost. Evo, baš cijelo vrijeme tijekom obreda, baš me prožimala zahvalnost. Pogotovo onaj trenutak kad je, evo, možemo reći, nakon posjetne molitve i kad sam prvi put stavio štolu i misnicu, nekako jedva sam se sudržao da ne plačem. Baš nekako i zahvalnosti Bogu, to je njegov ljubavi koju me pozvao i na kraju ljubavi svih ljudi koje sam primio, koji su me pratili na tome putu. Roditelji, odnosno pokojni roditelji sa molitvom, zatim brat i sestra, bratova obitelj, rodbina. Zaređeni svećenik Pecotić ističe kako s današnjim danom završava njegov svjetovni život. Nastavlja se tamo gdje je pozvan, služiti Bogu. Eto, nekako još ti osjećaji se preklapaju, malo straha, malo nekakve neizvjesnosti, ali i onda i radosti nekakvog doživljaja punine mira, eto, mira u srcima, odnosno mira u mojoj nutrini. Mislim da je to ono što bi trebalo da svaki čovjek ima. Dakle, svaki čovjek bi trebao na ovom zemlji da osjeti mir u sebi. Nakon zaređenja svećenici će proslaviti svoje mlade mise u rodnim Župama. Malo će se i odmoriti, a kako oni svi jedni drugima idu, onda i cijeloj našoj metropoliji će ići, znači i Šibenskoj, i Hvarskoj, i Dubrovačkoj, i Kotorskoj biskupi, jedni drugi kolegama će ići na mlade mise, tako da i malo će imati odmora, a onda slijede i dekreti, rasporedba evo službe koje će dobiti, za koji dan će oni dobiti dekrete, pa će se i to znati. Ovo je tek početak njihovog svećeničkog života, a već krajem ljeta zaređenim svećenicima dolazi prvi dekret.
ova formacija, može zamisliti kod cijeli trening, ovih 12 godina koliko smo mi prošli, sad je počelo 90 minuta moga života. To je ono, poderat kopačke i do kraja. Monsignor Roko Glasnović rekao je kako svoj poziv i poslanje Ređanici ne mogu ispuniti svojim običnim ljudskim snagama, ali mogu činiti osnaženi ljubavlju Kristovom, koja je identitet svećenika. A za životni put najvažnije je imati vjeru, ufanje i ljubav, kako bi se svi oni koji možda u jednom periodu skrenu s puta imali kako vratiti na pravu stazu. Problemi s parkirališnim mjestima već godinama su goruća tema u Dubrovniku. Iz Udruge sigurnost u prometu ili Unuglavicu tako su nazvali kvartom Stupića, upravo zbog činjenice da građani nemaju gdje parkirati. Naime, za izvaditi dokumente ljudi moraju parkirati vozilo u privatnu garažu, te naravno skupo platiti. Gradski vijećnik Maro Kristić kritizirao je aktualnu gradsku vlast zbog naplaćivanja kazni za nepropisno parkiranje u Zagrebačkoj ulici. Dubrovačka gradska uprava svojim je potezima koje vuče po pitanju problematike nedostatka parkinga na području grada još jednom dokazala da građani ipak i nisu baš na prvom mjestu. Ovaj put na meti kritika našla se ulica Volantina iza zgrade prometne policije u kojoj su građani do sada iskušavali sreću tražeći mjesto na kojem bi nakratko mogli ostaviti svoje vozilo dok podignu osobnu iskaznicu, putovnicu ili drugu obvezu. Naime, duž cijele ulice postavljeni su stupići uz 7 rezerviranih, većinom praznih mjesta za vozila MUP-a. Još više žalosti činjenica da u cijeloj priči postoji samo jedno jedino mjesto rezervirano za osobe s invaliditetom. O svemu su se na svojoj Facebook stranici oglasili i iz Udruge sigurnost u prometu Dubrovnik. Ilina Glavica, kvart Stupića. Na raskrižju ulica Volantina Zagrebačka nalazi se više javnih institucija. Pa tako imamo osnovnu školu Marina Držića u koju roditelji redovito djecu dovode sa vozilom. Imate upravne poslove za izdavanje životnih dokumenata, putovnica, vozačkih dozvola, osobnih iskaznica. Imate situaciju da po dokumente dolaze osobe sa invaliditetom, branitelji, trudnice, djeca. Svima im je zajedničko, nema mjesta za zaustaviti se kamo li parkirati. Naime, možda ne znate, ali u ulici Volantina u kojoj se nalaze navedene institucije nema niti jednog parkirnog mjesta za zaustaviti i parkirati i izvaditi dokumente. Ono što je bilo okovano je stupićima, tako da je u navedenoj ulici postavljeno preko 50 metalnih stupića. Vidno nezadovoljeni stanovnik tog dijela grada, inače gradski vijećnik Maro Kristić, koji ističe kako je generalno dubrovačka priča o parkingu iznimno problematična. Mislim da bi grad trebao imati potpuno jedan drugačiji način postupanja, s obzirom da je grad zadužen da izgradi dovoljan broj parkirališnih mjesta za svoje građane. Ovdje recimo imamo slučaj jedne državne javne institucije u koju dolazi svakodnevno veliki broj građana, gdje je jedina mogućnost parkiranja u javnoj garaži. Dakle, svaka javna institucija bi trebala biti dostupna građanima i trebala bi imati jedan određeni broj parking mjesta gdje bi oni mogli stati i parkirati besplatno dok ne obave ono što im treba. Činjenica je da sat vremena parkinga upravo u toj javnoj garaži iznosi nekoliko desetaka kuna za sat vremena, no trenutačno je jedina opcija za sve građane koji ne žive u tom dijelu grada. Nije normalno da neki naš sugrađanin dođe u policiju i da mora platiti 2 sata javne garaže, ne znam, 100 kuna, da bi izvadio neki osobni dokument. Stavite se u poziciju nekih starijih sugrađana ili recimo sugrađana sa nekom vrstom invaliditeta. Neću govoriti da je naša niti jedna javna zgrada gotovo da i nema pristup za invalide, ali kako će oni doći u ovu zgradu? Znači, njih neko treba dovesti, recimo da ih tu mora pričekati na ovoj autobusnoj stanici i dobit će kaznu. No, je li se ipak 7 mjesta za MUP-ova vozila moglo prenamijeniti u mjesta na određeno vrijeme zadržavanja ili pak više mjesta za osobe s invaliditetom? Pa mislim da bi bilo normalno, ovdje svaki dan svjedočimo velikim gužvama, pogotovo u ljetnim mjesecima kad se ovdje izdaju i radne dozvole. 5 do 10 minuta ne bi puno pomoglo, ali jedan određeni primjereni broj parking mjesta gdje bi se ljudi mogli zaustaviti bi svakako pomogao, jer ovo zaista nije normalna situacija. Kristić se osvrnuo i na cijelu Zagrebačku ulicu koju smatra jednom od uređenijih po tom pitanju, ali i na ostale ulice, oduvijek poznate po problematici parkiranja.
imate situaciju da se od jučer našim sugrađanima naplaćuju kazne za nepropisno parkiranje. Ja ne govorim da to nije normalno i da to nije postupanje po zakonu, ali onda treba ujednačiti postupanje. Imate druge dijelove grada, možda navešu neke malo onako eklatantnije primjere, poput ulice Janka Bobetka, recimo Zlatnog potoka, gdje ljudi parkiraju u prometnoj traci i još naplaćuju turistima kao da je to njihovo privatno parkiralište. Dodaje kako bi grad trebao biti krajnje tolerantan jer nije izgradio dovoljan broj parkirnih mjesta za sve sugrađane. Pa ističe tko bi zapravo trebao snositi odgovornost i riješiti ovaj gorući problem. Pa naravno, grad, nadležni upravni odjel za promet i komunalne poslove, mislim da bi u svom postupanju trebali nekako ići ka pronalasku rješenja, a ne ka represiji. Najlakše je ovako, ne znam, postaviti 100 novih stupića, prvo što vizualno to izgleda katastrofalno, funkcionalno nije pridonijelo ničemu, osim što je evo onemogućilo sugrađanima pristup jednoj javnoj instituciji u kojoj svakodnevno pristupa veliki broj građana. Dakle, ukoliko sugrađani hitno moraju u prometnu policiju, pogotovo u ljetnim mjesecima, morat će se naoružati strpljenjem, provjeriti vozni red gradskog autobusa ili pak sa sobom u vlastitom automobilu ponijeti deblji novčanik. Sljedeći tjedan konačno će započeti radovi na privremenom pješačkom prijelazu na Nuncijati, koji je prijeko potreban stanovnicima tog dijela grada. Informaciju su potvrdili iz Hrvatskih cesta. Priča koja se godinama samo vrtila u krug, sve bliže realizaciji. Nakon niza apela, molbi i upita priloga Dubrovačke televizije, ali i godina koje su prošle, pješački Nuncijati mogao bi osvanuti već ovaj mjesec. Stanovnik Nuncijate Toni Đerek dobio je i službeni odgovor Hrvatskih cesta kako je početkom prošlog mjeseca zatvorena javna nabava za izvođača radova. Tako je. Prvo je bilo da je odlučeno o izvođaču i da će nakon potpisivanja ugovora biti uveden u posao i krenuti sa radovima. 24.5. sam dobio odgovor od ispostave Zagreb, Hrvatska cesta, da je ugovor potpisan i da će početkom lipnja početi radovi, da bi jučer dobio informaciju, znači da sljedeće sedmice bi trebali početi radovi. Novi tjedan već kuca na vrata, a Đerek ističe kako je nakon cijele borbe teško povjerovati kako će taj pješački prijelaz zaista ugledati svjetlo dana. Pa imam da su sljedeća dva tjedna ključna. Mislim da privodimo polako kraju sve ovo. Evo, znači na mailu lijepo piše sljedeći tjedan. Evo, čekamo. Znači, danas je subota, to je tu. No, žalosti ga činjenica da je za osnovne uvjete po pitanju sigurnosti koji trebaju biti osigurani svakom građaninu bez obzira na naselje u kojem živi, potrebno toliko moliti i istupati dok apel ne dođe do nadležnih. Pa dobro, živaca je stvarno bilo potrebno puno. Žalosno je da mi, u stvari ovo je kad izgrade ovaj pješački i sve, ovo će biti pobjeda svih stanovnika ovoga dijela i svih onih koji su zadnjih 10-15 godina istupali u javnost po pitanju i trice, i trija, i pješačkog prijelaza, i osvjetljenja magistrale, tako da to je definitivno pobjeda svih nas, ne samo mene. Druga stvar, da je teško, teško je žalosti da mi moramo stalno istupati, tražiti za nešto što bi trebalo biti normalno nekome da obavlja svoj posao. Dio odgovornosti bi, kako navodi Đerek, trebao snositi upravo sam grad Dubrovnik. Koliko znam, Upravni odjel za komunalne djelatnosti i promet sam u svojoj djelatnosti ima da predlaže da se unaprijedi sigurnost u prometu i mislim da su oni bili ti koji su trebali pokretati i tražiti, znači sve ono što mi tražimo. Dodaje i kako je na sve tražene informacije odgovor morao tražiti u Zagrebu, dok u Dubrovniku, o kojem se u konačnici radi, ispostava ne reagira. Pa da, čudna je to situacija jer, kažem, ja u pola dana dobijem odgovor na mail od Hrvatskih cesta u Zagrebu, a ispostava Dubrovnik, znači nisam dobio ni mail od prije dva mjeseca na odgovor na to. Tako da i sad sam bio poslao upit za početak radova, međutim od njih ništa, a u roku sat vremena je došao mail od Zagreba. Tako da... čudno. Ipak, borba stanovnika Nuncijate na ovome neće stati. Da bi se cijela priča zaokružila, Đerek podsjeća kako je prijeko potrebno osigurati adekvatnu rasvjetu duž cijele magistrale, pa dodaje kako bi nadležni upravni odjel već sad, u suradnji s Hrvatskim cestama, trebao pronaći rješenje kako bi priča na Nuncijati dobila sretan kraj.
Načelnik općine Konavle Božo Lasić i županijski pročelnik Ivo Klajić u Zagrebu su se sastali s predstavnicima Hrvatskih voda po pitanju projekta komasacije Konavoskog polja. Projekt prema Lasićevim riječima ide svojim tijekom, a već ranije ovaj tjedan u emisiji Točka gledišta istaknuo je kako će ljudima ponuditi takva rješenja da neće biti razloga da se itko žali. Načelnik općine Konavle Božo Lasić i županijski pročelnik upravnog odjela za poduzetništvo, turizam i more Ivo Klajić sastali su se jučer s predstavnicima Hrvatskih voda na temu predinvesticijske studije melioracije Konavoskog polja. To je jedan od postupaka koji je značajan s obzirom na postupke komasacije u nadolazećem vremenu. Tamo je izloženo varijante na koje će se način na koji bi se trebao Konavosko polje natapat, varijante koje cijena same investicije i sve ostalo što bi trebalo slijediti nakon ovoga. Ali onda bi trebalo ići izrad idejnog rješenja i mi moramo sad i cijeli taj projekat inkorporirati u ove izmjene prostornog plana općine Konavle koje slijedu. U ovoj fazi bitno je definirati puteve i načine budućeg navodnjavanja. A kako bi se proces komasacije priveo kraju, jedan od osnovnih polazišta je i izrada nadiobe budućih tabli zemljišta. Moraju se riješiti i imovinsko-pravni odnosi. Kad bi se radila samo nadioba bez ovakvog projekta, ona u konačnici ne bi bila cjelovita jer bi tek nakon toga trebalo slijediti proces daljnjeg oplemenjivanja polja kao što je navodnjavanje. Upravo u tu svrhu je vrlo važno na početku odrediti ona područja koja po drugim uvjetima trebaju predstavljati puteve i vode kako bi ono područje u sredini ostalo za kvalitetno upravljanje i bilo opremljeno svime onim što moderna poljoprivreda treba. Izloženo je 5 varijanti, od kojih su, kako kaže Lasić, 2 najprihvatljivije. Jedna i druga varijanta, što je zanimljivo, će se stvoriti jedno umjetno jezero iz kojega bi se cijelo Konavosko polje, znači jedna akumulacija odakle bi se cijelo Konavosko polje natapalo. Ona je zanimljiva iz više razloga. Pa možemo reći da iz nekakvih rekreativnih razloga jedno umjetno jezero koje će sigurno biti i moći se iskoristiti neke turističke svrhe i slično. Klajić napominje kako je Konavosko polje izuzetno osjetljivo područje. Kako znate, područjem Konavoskog polja prolaze i 3 rijeke. Evo, na takav način ćemo doista dobiti jedan kvalitetan dokument koji će nam poslužiti kao izuzetno kvalitetna smjernica u ovom procesu. Dio projekta koji se odnosi na navodnjavanje sufinancira Dubrovačko-neretvanska županija, a cijeli se projekt provodi u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede. U nastavku informativnih minuta donosimo sljedeće. Oktanski spektakl u Skradinu. Može li župa Dubrovačka nakon 3. brdske utrke ostati na prvom mjestu? Sara Viteškić donosi rezime projekta multifunkcionalne dvorane u Gospinom polju, koja bi trebala biti gotova do svjetskog prvenstva u rukometu 2025. Pogledajte kako vladajući mijenjaju retoriku iz godine u godinu. Večeras na programu Dubrovačke televizije ne propustite Red politike uz emisiju U mreži politike, pa nakon toga Red serija uz FBI potjeru. A od sutra pa do ponedjeljka vozači neće moći parkirati vozila na dijelu Lapatske obale. I to od broja 6 do broja 24. Konkretnije, zabranjeno parkiranje automobila bit će na potezu od Ekonomskog fakulteta do hotela Lapad. Iz grada Dubrovnika u objašnjenju napominju kako će se tijekom ta 2 dana premještati gradilišni stroj za bušenje te je potrebno osloboditi širinu trupa ceste u punom profilu kako bi se omogućio nesmetan manevar stroja. Inače, Lapatska obala nedavno se ponovno našla u fokusu javnosti nakon što je Županijski sud u Zagrebu poništio odluku Dubrovačkog suda iz veljače ove godine. Drugi zahtjev Franja Fašalića za zabranu radova ponovno ide u razmatranje, no prema posljednjim izjavama njegovog pravnog zastupnika Ante Kačića za Dubrovačku televiziju, grad i Fašalić su na pragu iznalaska rješenja na obostranu korist.
Stigli smo do sportskih minuta dnevnika. Subota i nedjelja rezervirani su za oktanski spektakl u Skradinu, gdje će se održati treća brdska utrka prvenstva Hrvatske ove sezone. Prema informacijama očekuje se više od 150 vozača, a uoči starta razgovarali smo s članom autokluba Dubrovnik Racing, trenutačno treće plasirane momčadi prvenstva. Župa Dubrovačka vodeća je u ukupnom poretku prvenstva Hrvatske na brdskim stazama. U dvije utrke dva slavlja za maksimalnih 60 bodova. 30 bodova manje imaju Splitski autoklub i Dubrovnik Racing. Po najavama 160 auta, vrhunski spektakl, naravno dole je organizator autoklub AK Mihovil, oni stvarno prave od te trke, žele biti jači definitivno od Buzeta, prave šou i dolazi prvak, višestruki prvak Evrope na brdu, dolazi sa 10 formula, tako da mi idemo isto s jakom ekipom. Franić ističe kako će put Skradina 8 vozača Dubrovačkog kluba. Iz Dubrovnika idem ja i Mato Milković, zatim ide naš mladi Fabijančić, pojačanje iz Zagreba koji već vozi 2 godine za nas sa Citroenom C2, zatim standardno Mađari, 3 Mađari, Laslo Sas, Laslo Hernadi i Tomo Saladom. I dolazi nam Ilić, naš novi član iz Pule sa jednim dobrim Clion u grupi 4, tako da će nas biti 7-8 i nadamo se dobrom rezultatu i dobrim vremenima. Prema najavama uoči sezone Dubrovnik Racing nema ambicija biti prvi na brdu, ali Franić dodaje kako će do posljednje utrke pokušati biti na što boljoj poziciji. Mi smo autoklub Dubrovnik Racing, najtrofejniji klub i mi naravno nećemo pustiti do kraja ništa. Mi ćemo se boriti najbolje što znamo, doduše s malim brojem vozača, ali gdje god budemo mogli dati što bi mi rekli po gasu, mi ćemo dati i pokušati biti bolji od župe, a župa samo nek nastavi ovim tempom s ovakvim vozačima i mislim da im je otvoren put ka prvaku Hrvatske na brdu. Trenutačno u poretku vodi župa Dubrovačka sa 120 osvojenih bodova. Splitski autoklub i Dubrovnik Racing imaju 90, a u prvih 5 klubova smjestio se i autoklub Konavle, koji trenutačno ima 78 osvojenih bodova. Multifunkcionalna dvorana u Gospinom polju bit će gotova do svjetskog prvenstva 2025. Obećanje je to koje se tijekom godina ponavljalo nebrojeno puta. Ipak od najave izgradnje dvorane prije 2 godine do danas pomaka u prosjeku i nema, a rok se bliži. Javljaju se novi problemi i prozivaju odgovorni, no na pitanje hoće li se dvorana izgraditi na vrijeme, nema odgovora. Rezime Sare Viteškić. Još u veljači 2020. odlučeno je kako će Dubrovnik biti jedan od domaćina svjetskog rukometnog prvenstva 2025. čime se grad uz usvojenu strategiju razvoja sporta obvezao ispuniti preduvjete Hrvatskog rukometnog saveza. Idealna lokacija nametnulo se Gospino polje, koje se iznova predstavljalo kao budući centar sportskih aktivnosti. Uz dvoranu za borilačke sportove i najavljenu energetsku obnovu postojeće dvorane, gradila bi se i multifunkcionalna dvorana kapaciteta 4200 mjesta, koja bi 2025. ugostila svjetsko prvenstvo. Osim svjetskog rukometnog prvenstva i domaćinstva u 2025. godini otvorilo bi gradu Dubrovniku cijeli spektar mogućnosti brojnih domaćih hrvatskih natjecanja, europskih i svjetskih natjecanja i u drugim dvoranskim sportovima, što automatski znači i sigurno produžetak turističke sezone. Na predstavljanju idejnog rješenja te 2020. najavljena je izmjena detaljnog plana uređenja, kao i izdavanje građevinske dozvole, i to do kraja 2021. Godinu dana nakon tek je usvojena odluka o pokretanju izmjena i dopuna DPU-a. Građevinske dozvole nema, no predsjednik gradskog vijeća tvrdi: postoji nešto što se zove ozbiljnost da će projekt biti završen do svjetskog rukometnog prvenstva. Ali ono što odgovorno tvrdim, ako ne bude postupka žalbe u tijekom kad izbacimo dokumentaciju, za 2 godine mi tu dvoranu možemo izgraditi. Ovaj postupak dok dođe pred vijećnike
izmjena i dopuna detaljnog plana uređenja športskog rekreacijskog parka Gospino Polje, znači dok završi cijela procedura će trajati 6 mjeseci. Zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa i problema s infrastrukturom, odluka donesena u prosincu je poništena. Predviđena pozicija multifunkcionalne dvorane se pomjera, govori se i o rušenju dvorane za borilačke sportove, kao i o novim izmjenama DPU-a. Naša sramota je da mi unutar ovih 20 godina nismo po tom pitanju ovladavanja vlasničkog tim prostorom napravili ni jedan korak. Ali čini mi se da sami ne poštujemo i ne slijedimo ono za što smo se toliko zalagali, a to je strategija razvoja sporta grada Dubrovnika. A Potrebica, koji je tvrdio... Za 2 godine mi tu dvoranu možemo izgraditi. Sad kaže... Zaista izražavam jedan oprez prilikom gađanja datuma kad će dvorana biti gotova, jer nešto malo o projektima znam i stavit ću tu točku. A bojazan da će sportska dvorana biti gotova do 2025. u točki gledišta izrazili su gradski vijećnici Maro Kristić i Andro Vlahušić, koji su i sami preuzeli odgovornost. Naši sportaši, borci... A tko je kriv za to? Pa loše planiranje definitivno. Grad, a tko je gradske, loše planirao? A grad, a gradske vlast? Službe, apsolutno. Govorite cijelo vrijeme, mi u množini, je li onda i vi kao gradski vijećnik snosite dio odgovornosti pa zbog cijele ove situacije? Ja apsolutno uvijek potpisujem određenu odgovornost, koliko god nisam u izvršnoj vlasti. Ali ste bliski njim? Uvijek sam blizak svakoj dobroj ideji. I naravno kao čelni čovjek grada u tome periodu nosim odgovornost, ne malu, nego u tom periodu najviše odgovornost zašto nismo došli makar do vlasništva nad zemljom i glavnog projekta za jedne dvorane koja bi bila Dubrovniku apsolutno nasušna potreba. Jer... Krivaca je tako puno, svjetsko rukometno prvenstvo sve bliže, a pomaka na multifunkcionalnoj dvorani nema. Dodajmo i kako vrijednost samog projekta nije poznata, a financiranje se očekuje iz europskih i nacionalnih fondova. Postavlja se pitanje, ako se nastavi ovim tempom, hoće li se dvorana izgraditi na vrijeme i ako neće, čija će to biti odgovornost? Brojna pitanja ostaju neodgovorena. Sutra će biti sunčano, ali nestabilno. Slijedi vremenska prognoza. Pretežno sunčano, no nestabilno. Uz prolazno više oblaka mjestimice, moguće malo kiše ili pljuskovi s grmljavinom, u noći i ujutro uglavnom u središnjim i istočnim predjelima, a poslije podne i u gorju te na sjevernom Jadranu. Na večer i u noći na ponedjeljak sa sjeverozapada jače na oblačenje s kišom i izraženim pljuskovima s grmljavinom, a pritom je moguće i lokalno nevrijeme. Vjetar slab ponegdje do umjeren sjeveroistočni i istočni, a na Jadranu jugozapadni i južni, u Dalmaciji i sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 15 do 20, na Jadranu od 19 do 24, a najviša dnevna većinom od 28 do 33 Celzijeva stupnja, u unutrašnjosti Dalmacije i malo viša. I na krajnjem jugu Hrvatske stabilno, sunčano i toplije od uobičajenog za početak lipnja, uz povremeno umjeren sjeverozapadni vjetar, temperature do 30 Celzijevih stupnjeva. U gradu slične vremenske prilike. Većinu dana prevladavat će pretežno oblačno ili vruće vrijeme koje će u popodnevnim satima nakratko rastjerati oblake. Puhat će umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar. Temperatura od 25 do 29 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu će biti više sunčanog vremena nego na kopnu, ali također prema kraju nedjelje sve nestabilnije. Najprije na sjevernom dijelu, zatim i južnije gdje su neverini mogući uglavnom tijekom oblačnijeg, promjenjivijeg i malo vjetrovitijeg ponedjeljka. Utorak većinom sunčana, u srijedu je moguća prolazna ljetna kiša. Temperatura zraka u blagom padu, ali i dalje razmjerno toplo. Nastavlja se razdoblje razmjerno povoljnih biometeoroloških prilika. Većina ljudi će se veći dio dana osjećati dobro uz adekvatnu zaštitu od UV indeksa i izbjegavanje napora neće imati većih zdravstvenih tegoba uzrokovanih vremenom. Prema kraju dana najosjetljiviji meteoropati i kronični bolesnici, uglavnom u zapadnim dijelovima zemlje, mogu se žaliti na umor, slabost i jačanje tegoba od kojih inače pate.
Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Hvala vam na pažnji i lijepi pozdrav!